gledatelji sve televizije. Dobar vam dan i dobrodošli na okrugli stol povodom svjetskog dana slobode medija na temu etički izazovi suremenog novinarstva s pod naslovom Pandemija COVID-19 u organizacija Sveučilišta u Mostaru i njegovoga medijskoga i istraživačkog centra. Opća skupština Ujedinjenih naroda proglasila je 3. svibnja Svjetski dan slobode medija kako bi istaknula važnost slobode tiska i slobode govora sadržane u članku 19. opće deklaracije o ljudskim pravima, a ove godine obilježava se i 30 godina Weinhock deklaracije, akta o temeljnoj važnosti načela u obrani slobode medija, medijskog pluralizma i neovisnosti kojeg su afrički novinari proglasili u Namibiji u Windhoku 1991. godine. O ovoj važnoj temi razgovarat ćemo kroz tri panela, a uvodnim riječima u okrugli stol obratit će se rektor sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Zoran Tomić. Rektore, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav i evo izražavam svoje zadovoljstvo činjenicom da je medijski istraživački centar sveučilišta u Mostaru zajedno sa svojim studijom i cijelim sveučilištem našao vrijeme i da naglasi važnost medija u suvremenom demokratskom društvu. I ovom prigodom, prilikom održavanja ovog okrugog stola, ja ću se zahvaliti svim dionicima koji su sudjelovali u kreiranju, u dizajniranju ovakvog jednog važnog okruglog stola, važnog događaja, jer ovaj događaj govori o temi koja je, o kojoj je potrebno govoriti 365 dana, ne samo jednom u godini. Uh, s druge strane, zahvalan sam svim, svim našim studentima koji tijekom godine promoviraju prava uh, suvremenog novinarstva, odnosno prava novinara kroz uh, uh, etička i druga polazišta suvremenog novinarstva. I s te strane sam sretan da se to danas ovdje održava. E, na početku sam izrakao zahvalnost, imam jednu poruku, ali s druge strane i jednu molbu za ovaj današnji okrugli stol. Kada sam razmišljao o ovoj temi, da kako da sam bio svjestan da će panelisti, sudionici koji su koji žive etiku novinarstva, govoriti i dublje i složenije i specifičnije i odgovornije na tu temu. Sve u vrijeme kada smo svjesni da danas profesionalizam često gubi svoj etički oslonac. I s te strane mi možemo vidjeti vrlo izražene kritike na profesionalno novinarstvo, na profesionalno izvještavanje i s te strane mislim da kritičari takvog novinarstva imaju e, uporišta u, ja bih rekao, novinarskom neprofesionalizmu. Ali budući je sloboda novinarstva jedna od temeljnih ljudskih i profesionalnih sloboda koja najizravnije utječe na oblikovanje jednog demokratskog društva, s te strane mi se moramo, moramo boriti protiv svih negativnosti koji utječu na profesionalizam u novinarstvu. I zato sam mislio da je čuvena Volterova izjava prigodna da se složim i ne složim. Da ostavimo taj kritički duh koji pripada na kraju krajeva i samoj znanosti, ali s druge strane da zaštitimo ja bih rekao svetinju demokracija, to je novinarstvo i ja ću ovom prigodom za uvod parafrazirati Voltera koji je otprilike rekao često se ne slažemo s onim što mediji novinari pišu, nije on govorio o mediji novinaru to parafriziram ja, često se ja ne slažem s onim što mediji i novinari pišu. Često se ne slažem gotovo niti s jednom riječju koji pojedini novinari i mediji napišu i objave, ali do smrti ću se braniti do smrti ću braniti njihovo pravo da te riječi napišu i izgovore. I u toj Volterovoj čuvenoj misli mislim da možemo sažeti i brigu, ali i našu privrženost i borbu za medijskim i novinarskim slobodama. I s te strane, da bi to potvrdio, iznijeću jednu šokantnu informaciju. Ovih dana vozeći se gradom Mostarom, e, naišao sam na jedan uistinu poražavajući e, grafit na jednom od e, objekata u gradu Mostaru u, na kojem piše smrt novinarima. Ja moram reći da me je ova činjenica jako rastužila, da sam se zapitao gdje je to društvo, gdje su pojedinci koji mogu danas zazivati smrt novinarima u vrijeme kada se moramo boriti dodatno za njihova prava, jer u istinu, ma koliko opet smo kritični, moramo shvatiti težinu tog zada, posebno kad je u pitanju covid 19 i pandemija koja nas više, više od godinu dana pogađa. I s te strane moja je molba današnjem okruglom stolu da bude jedan od zaključaka, da zamolimo vlasnike tog objekta da medijski istraživački centar sveučilišta u Mostaru, da ovaj okrugli stol bude poticatelj brisanja tog grafita, da pokažemo i s tim činom da uh, ja, široj javnosti i pojedincima da se ne može tako gledati na jedan stup demokracije i to mislim da bi mogao biti naš doprinos ne samo u činu brisanja nego slanja jasne poruke nema slobodnog društva nema demokratskog društva bez slobode medija, ma koliko mi kritični bili prema njima, ma koliko u određenim trenutk, trenucima misli da su određene stvari neistinite, nepotpune, izmanipulirane, da su fake, sve skupa to može biti povod naših razmišljanja, ali naše djelovanje mora biti u pravcu izgrađivanja slobode novinarstva. Evo, rektore, hvala vam što ste progovorili o ovoj jako važnoj temi, kako ste kazali, kako za studij novinarstva s cijelo sve učilište, ali nadamo se da će i ova inicijativa, odnosno ta poruka brisanja tog grafita sa jednom strašnom porukom zaista doprinijeti podizanju svijesti važnosti zaštite novinara u našem društvu. Hvala vam još jednom hvala na vašem hvala. vremenu. Poštovani gledatelji, nakon kratke stanke vraćamo se radnim panelima. Ostanite s nama. Gledatelji, vraćamo se u ožujak 2020. godine. Medijski naslovi o COVID-19, zaraženima, umrlima, kamionima koji prevoze mrtve u Italiji. Velika nepoznanica se našla pred nama svima. Lockdown. Gotovo da ne postoji grana i segment života koji nije bio pogođen. Kako su mediji reagirali ili kako nisu reagirali, a trebali su u kontekstu izvještavanja o pandemiji i pritom držati se etičkih načela ne samo novinarskih, nego i životnih. Na prvom radnom panelu sudjeluju docent dr. Đorđe Obradović. Dobar vam dan. Dobar dan, hvala vam pozivu. Docent, docentica doktorica Davorka Topić-Stipić. Dobar dan, lijep pozdrav. I docent dr. Siniša Kovačić. Hvala na pozivu, lijep pozdrav svima. Evo, u više nekako više od godinu dana kao da živimo u nekom novom dobu i nametnula se ta sintagma novo normalno. Kada se vratimo unatrag, jesu li i na koji način mediji objavljivali vijesti koje su početkom pandemije kod javnosti izazvale određenu paniku, kaos ili zapravo prijetnju javnom zdravstvu i koliko su bili površni u izvještavanju podcijenjujući zapravo razmjere pandemije? Evo prvo pitanje za profesora Kovačića. Pa mislim da na početku treba zapravo reći da su mediji u ovoj e, cijeloj pandemiji e, odigrali veliku i važnu ulogu i još i uvijek evo igraju. Međutim, da je ova pandemija e, e, na neki način pokazala i brojne slabosti medija, poglavito u tom kriznom izvještavanju. E, tu prije svega mislim na ono što je naj, najvažnije, a to je e, obrazovanost samih novinara. Mi, nažalost, nemamo kriterije, mi ne znamo kako se danas postane novinar, koje su kompetencije potrebne za novinara. Duboko svi znamo da bi trebala biti visoko obrazovana osoba, moralna, časna, poštena koja će poštivati sve novinarske etičke kodekse. Međutim, u praksi vi možete biti konobar, napišete dvije, tri objave i postanete suradnik nekog, neke mrežne stranice portala, učlanite se u neku novinarsku organizaciju, dobijete presiskaznicu i postali ste, postali ste novinar. U takvim okolnostima mi smo imali objave, poglavito evo početkom prvog lockdowna koje su graničile sa potpunim potpunim neznanjem o temeljnim stvarima. Tako su brojni novinari brkali činjenicu i razliku između koronavirusa i bolesti COVID-19. Pa je COVID-19 bio virus, a ne koronavirus koja uzrokuje bolest COVID-19. Dakle, već na samom početku te pandemije vidjeli smo da sami novinari ne vladaju temeljnim i važnim činjenicama, informacijama i da dezinformiraju javnost. Kada na sve to dodamo, onu standardnu ekipu nevjernih toma pod navodnicima koja je uvijek protiv svega, protiv fiskalizacije, protiv uvođenja eura, pa evo i protiv sada cijepljenja, e, oni su dobili preveliki prostor u medijima. Postali su preko noći relevantni sugovornici jer zapravo oporbe nije bilo politički akteri koji su trebali sudjelovati i podnositi dio krize i podnositi zapravo i uključiti se na neki način u odlučivanje o strateškim stvarima i vođenju same države, vođenju same krize, su se povukli. I e, zapravo je ostalo sve na vladi i njezinim koalicijskim partnerima da na neki način se sama suoči s krizom. E, oporbe nije bilo, ona se umirila, utišala i na, na površinu su isplivali dakle, ljudi koji koriste takve situacije za vlastitu promociju koji su uvijek a priori protiv nečega. Univerzalni stručnjaci, ako možemo tako reći. Evo, profesor Obradović, ši, jesu li mediji, nastavno na ovo pitanje, jesu li mediji širili teorije zavjere tada o samoj raširenosti virusa, a danas evo i o cijepljenju. Mogli smo vidjeti bombastične naslove sa različitim alternativnim lijekovima, sa različitim uzrocima odakle je došao virus i slično. Pa, Morat ću početi s ovim što je rekao kolega Kovačić. Dakle konobar može postati novinar, ako napiše dvije tri objave. Isto tako novinar može postati konobar ako se zaposli u kafiću, dijeli piće. Ne znam, on to baš najbolje radi, ali isto tako poslužuje i tako nekako funkcionira. To je to proklestvo otvorenih profesija u koje spada, gdje nije nužno nešto završiti pa položiti recimo državni ispit, pa raditi kao u zatvorenim profesijama, kao u medicini koja je zbog toga poštovana ili pravu i tako dalje. A u otvorenim profesijama ovim, poput politike, novinarstva, odnosa s javnošću i prostitucije, svatko može raditi sve. E onda za teorije urod te to je jako, jako dobro područje. Kad se dogodi nešto ovako poput pandemije koja zaokuplja jako puno ljudi u cijelom svijetu, onda teoretičari urate mogu jako dobro provući svoje teze. Zašto? Zato što ljudi ne analiziraju podatke i činjenice koje dobiju nego prihvate prvo ono što je bliže nekakvim njihovim stavovima koji mogu biti utemeljeni na predrasudima na glasinama na nečemu što su pročitali na društvenim mrežama i onda e, imate milijune ljudi u svijetu koji su povjerovali da će kroz cjepivo ljudi dobiti čipove pa da će bill gates znati znati što oni radi. A evo vidite, razvodi se od supruge, ko zna je li znao i što mu supruga radi. Prema tome, nije to ni u čipiranju sve, ali te teorije urote, one su zaista uh, u ovakvim vremenima se lako šire, a zašto mediji to rade? Prvo, uh, ne bih ja želio generalizirati. Ne rade svi mediji. Recimo, neprofitni mediji se ne vode za tim, pa ni mnogi javni mediji. Ali komercijalni mediji šire teorije urote i pomažu i reklamiraju ih čak na društvenim mrežama, ne bi ljudi pročitali na njihove portale, gledali njihove emisije, radi televizijske, slušali radijske zato da privuku više klikova, više gledatelja, više slušatelja. To nije etično i to se sukobljava s osobnim načelima novinarstva, ali koristi se zbog višeg profita ta taj dio ljudske prirode što ljudi vole čitati o nečemu što je nepoznato, što je zastrašujuće. Ljudi, nažalost, takvo je to u svijetu, vole gledati krv, umiranje, lomače, ne, ne, ne samo mrtve u Italiji, nego sad najviše vole lomač u Indiji, jer tamo jako puno ih pokapaju i tako dalje. To je takva ljudska priroda i onda mediji koji, koji se vode profitom, a ne etikom, onda oni vrlo rado šire teorije urote što nije dobro i sreća što ima i neprofitnih medija i što ima i javnih medija koji to ne čine a na korisnicima je da proberu znači na korisnicima je da biraju kao što sve ono što mi koristimo u životu recimo nož sam po sebi nije opasan nego ovisno kako ga netko koristi tako ni mediji sami po sebi nisu opasni nego ovisi kako se koristi Nožem se može rezati kruha može se i nekoga zaklati ali to ne ovisi o nožu nego o onome tko taj nož uzme tako isto o medijima samima ne ovisi kako će ih koristiti? koristiti, nego je prvenstveno odgovornosti na korisnicima da biraju medije kojima mogu vjerovati zato što im pružaju vjerodostojne informacije ili kako je kolega Kovačić već spomenuo osnovna načela novinarstva koji izvještavaju točno, istinito, pošteno, uravnoteženo i nepristrano. Evo još jednom smo ponovili novinarska načela. Uh, profesorice Topić-Stipić, uh, kada govorimo o odnosu medija i znanosti, možemo li u ovom kontekstu govoriti o uh, odgovornosti medija, ali i znanstvenika, odnosno kojim, kojim medijima uh, dati izjavu, kako se te izjave prenose i slično. Pa evo, kada se nadovežem i što su kolege kazale, uh, prosječna osoba kad završi svoje obrazovanje, jedin izvor informacija o znanosti je su upravo mediji. Tako da smo mi nužno okrenuti dobivati te informacije iz medija. Između medija i znanosti, to već znamo iz povijesti, da ne ponavljam, uvijek postoje taj odnos napetosti. Znanstvenici u prošlosti nisu vjerovali medijima, novinama kad su se pojavili, smatrali su to nekakvom, nazovimo ju šun literaturom i taj odnos je trajao stoljećima, ali činjenica je da i znanost i mediji imaju jedan važan element ili karakteristiku, a to je moć i znanost ima moć i mnoj imaju moć. E kad se susretnu ta dva moćnika, nekakve tenzije su nužne, neminovne. U tom kontekstu važno je um, pronaći onaj zajednički nazivnik koji ima znanost i koji imaju mediji. A to su ona, one točke podudarnosti, primjerice. I jedna i druga jedno i drugo područje imaju svoju autonomiju. Profesor Obradović je kazao uh, da bismo imali izvješće medijsko prema vani ono treba biti potpuno točno relevantno da sad ne ponavljam sve ono što smo naučili kroz nas studiju, ali jednako tako i znanost mora biti argumentirana i provjerljiva to su osnovne postavke osnovni postulati znanosti kao takvi i tu su nekakve podudarne točke dalje kad govorimo o znanosti i medijima nekakvim sličnostima i razlikama ono što je važno i što ih razlikuje jest ona varijabla vremena mi u novinarstvu i medijskim izvješćima moramo biti brzi. Dakle, moramo donijeti informaciju točno pravovremeno, ali i brzo. U znanosti je ta varijabla vremena malo bila ovog, i nije bila toliko, nije bila toliko bitna. Ono što i se dogodilo u pandemiji, jest da je znanost morala reagirati brzo. I nisu se naravno jednako svi uh, dobro snašli i to je ta pandemijska promjena koja je dovela do toga da i znanost mora funkcionirati donekle prema principima uh, medijskog izvješćivanja. A jedna od zamjerki znanosti koju su imali prema medijima je upravo to da zbog vremenskog pritiska prave greške pa su onda ovoga uh, smatrali da je i mediji prečesto prave greške, onda smo vidjeli da ovih godinu dana i znanstvenici naprave pogreške iziđu s informacijama koje onda sutra dan ili za pola sata netko demantira i onda ono što je važno naglasiti, a evo vidjeli smo to u ovome u ovih godinu dana da i jedni i drugi i znanstvenici i mediji su imali tu taj svoj korektiv pa su znali, barem neki od njih, prepoznati kad se greška dogodila i priznati grešku u javnoj sferi pa kazati ovo nije bilo dobro. I to je jedna od pozitivnih možda elemenata koje u ovih godinu dana možemo, mogli smo primijetiti. Evo, kad već govorimo, možemo govoriti o kriznoj situaciji, kakva je, kakva je pandemija, ali općenito kako bi mediji trebali izvještavati u krizama? Kolega Kovačić, je li trebaju djelovati preventivno ili pak, odnosno je li djeluju preventivno ili senzacionalistički. Pa u krizi i kriznom izvještavanju treba zapravo odvojiti racio od emocija. Emocije su strašno velike u kriznim situacijama i zaista je nepotrebno naglašavati potresne scene, ne znam iz bolnica ili iz mrtvačnica jer same po sebi su te scene potresne. I tu zapravo dolazimo do te uredničke odgovornosti koja je pala na ispitu gdje su mnogi urednici radije plasirali takve naslove koji će im jamčiti čitanost klikove u odnosu na to da te objave budu prije svega dobro sročene informativne i na neki način edukativne u smislu da na neki način evo javnosti šalju poruku da je situacija zaista ozbiljna i da zaista ta floskula ostanimo odgovorni ima smisla s druge strane, urednici su pali na testu uređivanja izjava određenih relevantnih sugovornika u društvu kojima vrlo često se događaju izjave što na um, to na drum. Dakle, bez obzira na funkciju, autoritet funkcije, koju donosi neka pozicija to ne znači da te izjave trebaju biti u prvim minutama dnevnika da te izjave moraju biti udarne, udarne s portala zato i postoji urednik koji bi trebao procijeniti da li ta osoba zaista e, i ta izjava zaslužuje e, e, najva, biti u izboru najvažnijih vijesti ili ipak možda tu izjavu izdvojiti e, pa čak možda i staviti u onu rubriku vjerovali ili ne mi smo imali u hrvatskoj evo izjavu predsjednika države da je koronavirus poput karijesa koja je zapravo odjeknula izuzetno, izuzetno nespretno i u nespretnom trenutku i da je tu bila urednička odgovornost na dijelu, ta izjava možda ne bi završila u eteru ili bi završila upravo tako i pozicionirana sa jednim odmakom. Dakle, moramo razlikovati slobodu govora, koja je neupitna, od uredničke odgovornosti. Da, evo kad smo već dotaknuli koliko takve izjave imaju zapravo odjek u javnosti, koliko utječu općenito na kraju što su istraživanja pokazala na psihološko stanje ljudi, uh, možemo li profesore Obradović govoriti da su određeni politički uh, predstavnici, uh, politički uh, akteri na neki način iskoristili, odnosno koriste još uvijek uh, ovo vrijeme pandemije kako bi postigli određene svoje političke ciljeve i zapravo jesu li mediji na neki način partneri? partneri u tome. Jesu, mogao bih odgovoriti samo o tome jednom riječju, ali mogu nešto i pokušati objasniti. Dakle, mnogi političari su poput ptica grabljivica. Kad vide neku temu za koju znaju da je javno za nju zainteresirana, onda oni zgrabe tu temu. I nije problem ako su oni informirani i obrazovani da bi o toj temi mogli govoriti. Problem je ako se samo žele pojaviti na televiziji, ako se samo žele pojaviti u medijima, jer mnogima je važno, imate jednu pjesmu, parodiju, onaj sarajevski glumac i humorist Karne pjeva, bit ćeš na televiziji, bit ćeš na televiziji, recitetki komšiji komši i aranu i tako dalje, bit ćeš na televiziji. Važno je biti na televiziji. Nitko ne pita što taj govori, zna li taj što govori. Čuli smo ovaj primjer kolege Kovačića, predsjednik usporedio, prvo bio predsjednik Hrvatske, virus s cariesom a sad prije dva tri dana je davao upute tko smije tko ne treba nositi maske i tako dalje prema nije ni liječnik niti ga je netko vlastio. ali to odjekne u javnosti kod simpatizera njegovih odjekne kao nešto pozitivno zašto zato što oni misle ako je on to rekao on to sigurno zna on ima dosta savjetnika oni su njemu rekli kod onih njegovih oponenata, to opet odjekne, pa ako on ne, još će nositi masku, što bih ja. I onda se stvara anarhija u društvu, jedni tumače jedno, drugi drugo, a političari bi isto morali imati tu odgovornost, ne bi ni oni trebali kao što komercijalni mediji trče za klikovima i profitom, ne bi ni oni toliko trebali trčati za tim sekundama, sekundama na televiziji ili tih njihovih pet minuta slave da kažu što veću u gluposti da zbog toga budu što više puta citirani. Nekad je bolje, bolje prešutati, pa ima stara poslovica, šutnja je zlato. Zato ne bih nija ništa više govorio. Evo, profesorica Dobić Stipić je provela istraživanje jedno među studentima sveučilišta u Mostaru o jeziku medija u pandemiji. Što su evo, studenti kao mladi ljudi detektirali kao osnovne neke postulate tog, te komunikacije i je li se promijenio medijski diskurs u krizi? Pa evo ovoga, samo kratko informacije. Dakle, provedeno istraživanje. Bilo je 210 studenta sveučilišta s tim da su sudjelovali studenti novinarstva i odnosa s javnošću i studenti biomedicine, medicine i zdravstvenih studija. Čisto da vidimo kako i na koji način te dvije stvarnosti ovoga razmišljaju. Rezultati usporadba, su još uvijek ne. tako i usporedba. Rezultati su još uvijek u obradi, ali evo samo par nekakvih podataka. Recimo na pitanje o uh, povjerenju. Uh, interesantno mi je bilo pomalo indikativno kazati kako Studenti novinarstva i odnosa s javnošću su puno manje povjerenja imali prema medijskim sadržajima koji su čitali u odnosu na studente biomedicine. Kad govorimo o toj etičnoj upitnosti dvojbenosti objava, ovo što smo sve govorili, dakle komu vjerujemo, tko je taj, tko je objavio, kako se događa, jednako tako ponovno su studenti novinarstva i odnosa s javnošću imali više ovoga upitnika nego su studenti biomedicine. Sad iz toga možemo izvući neke zaključke. Recimo da su studenti novinarstva ili odnosa sa javnošću puno kritičniji prema vlastitoj profesiji jer znaju u kontekstu smo govorili dakle napravi tri objave ovoga, to se pojavi negdje na nekom portalu i taj netko se zove novinar dakle u tom kontekstu možda su puno kritičniji prema svojoj profesiji od studenata ovih zatvorenih profesija reguliranih profesija gdje vi ipak znate da ne može bilo tko raditi taj posao moguće da je to ali ono što je meni bilo vrlo interesantno u kontekstu odnosa znanosti i medija jest da su svi studenti detektirali potrebu. Uh, jedan, da studenti dobiju dodatnu edukaciju iz područja znanosti, su studenti novinarstva i toga, jer evo primijetili smo, pisala sve svašta, ne barataju terminima, to je, svi smo postali epidemiolozi, virolozi ili ne znam nija što, dakle taj dio im nedostaje i drugo da su svi kazali kako je potrebno više čuti glas znanstvenika u javnosti. Dakle, imati osobu koja je kredibilna i koja govori o stvarima o kojima zna i umije govoriti. U kontekstu toga, evo ja ću samo završiti još 85 britanska akademija znanosti u jednom svojem izvješću je kazala kako da, da bi podupirali znanost znanost mora biti prisutna u javnosti i onda evo da parafraziram išla je rečenica da a, neuke današnjice trebamo pretvoriti u informirane sutrašnjice a u tom procesu da nužno moraju sudjelovati znanstvenici tako da vidimo da je taj jedan reverzibilan odnos između znanstvenika i medija mora postojati i ova a, kriza pandemija kako god je zvali to nam je potvrdila Evo, za kraj jedno isto pitanje zapravo svima. U kriznim situacijama, onako kako nas školski uče, lider je taj koji mora preuzeti odgovornost za krizu u organizaciji. Ako sad uzmemo da je organizacija cijeli svijet, odnosno u ovom slučaju Hrvatska, Bosna i Hercegovina, ovisno koje je područje, tko je zapravo preuzeo ulogu tog lidera? Odnosno, čije izjave smo najviše mogli čuti, odnosno tko je se osjećao i na kraju krajeva tko je dobivao taj medijski prostor kada govorimo o općenito, ne samo o brojkama zaraženih i slično, nego općenito o cijeloj situaciji koronavirusa. Znači imali smo uh, na neki način u određenim medijima uravnotežen odnos, odnosno, ali evo, po vama, tko je preuzeo to lidersko mjesto? Jel, jesu li to bili politički predstavnici, predstavnici kriznih stožera i slično, ili je se ipak davao dovoljan prostor znanstvenicima, odnosno ljudima koji znaju, koji znaju nešto više? Pa evo, možemo po redu, profesor Obradović, iako ste rekli da nećete više, samo kratko komentar za kraj. Pa preuzeli su u stvari stožari u kojima jesu stručni ljudi, ali politički izabrani. To nije uvijek najsretnije rješenje i zato bi bolje bilo da su neovisni stručnjaci imali više prostora. Ali opet i struke. Nije dovoljno samo biti doktor znanosti, ako se ne bavi epidemijama i ako tu zaista ne vlada velikim znanjem. Nažalost, kod nas je bilo i toga da su pozivani u javne medije, posebno u Bosni i Hercegovini Hrvatskoj, a da ne govorimo o drugim zemljama u okružju, pojedini znanstvenici, ali koji imaju u stvari sama problematika vrlo daleka. Znači, trebali bi biti neovisni stručnjaci, onda bi sve to bolje bilo, jer čak i kad su stručnjaci koji su politički odabrani, onda oni imaju e, iznad sebe taj neki, neku prisilu politike ili toga što će se nekom svidjeti ili neće se svidjeti. A znanost nije takva. Ne mora se rezultat znanstvenog istraživanja svakomu svidjeti, ali mora biti relevantan i provjerljiv. Hvala. Pa evo kao što je kazao profesor Kao Bradović sigurno bi to trebali biti o, oni iza kojih stoji određeno. Bilo mi je znakovito jedan od znanstvenika koji je bio poprilično prisutan u, u javnom prostoru, iako i među njima je bilo različitih tumačenja, nećemo sad u to, onda je kazao kao osam godina osnovne škole, četiri godine srednje škole, četiri godine fakulteta, četiri godine specijalizacije, doktorski studij i onda to što ja iz područja ovoga, imunologije i to što ja kažem pojavi se netko tko je negdje pročita usput neku rečenicu i njegova rečenica je jednako teška kao moja, a cijeli život sam proveo u tomu. Tako da ti neovisni stručnjaci, srećom, bilo je i takvih, ima ih još uvijek, svakako bi trebali uh, voditi riječ, ali ne opravdavam ove situacije i ptice gradljivice, ali ovo je pomalo, pogotovo u početku, bila situacija koja je zatekla sve i neki se jednostavno nisu dobro snašli u ovoj, u ovoj krizi. To nas ne opravdava godinu dana i već prošlo, trebali smo se već pomalo snaći u tome. Trebali smo se uhuljati, Da, da smo nažal, nažalost. <laughs> Kolega Kovačić. Pa ovu krizu su vodili oni koji imaju novac. Dakle, to su političari koji upravljaju proračunima, što je i očekivano, jer u krizama morate raditi preraspodjele proračuna, morate odlučivati o prioritetima svjesni da ne mogu sami iznijeti ovakvu ozbiljnu krizu. E, gurnuli su u prvi plan, naravno, stručne stožere, neke po političkoj liniji, neke po stručnoj liniji, ali ipak iza svih tih odluka je stajala i politika. To se sada vidi s odmakom, e, jer jednostavno je novac taj koji je sigurno imao ključnu ulogu i u donošenju e, nekih gospodarskih odluka, socijalnih mjera i onih naših svakodnevnih. Opet, na, kad na kraju podvučemo profit... <laughs> evo hvala vam puno na vašem vremenu i na sudjelovanju na ovom okruglom stolu i nadam se da ćemo imati priliku družiti se i na neku drugu temu i nadam se nekim ljepšim i vedrijim temama hvala vam još jednom hvala vam. Hvala vam. poštovani gledatelji nakon prvog radnog panela kratko ćemo napraviti stanku a onda nastavljamo dalje ostanite s nama postoje dvije strane medalje. Nakon analize kako su mediji izvještavali, ulazimo u medijsku redakciju. Život je možda u medijskom svijetu na neki način stao. Iščekivali su se pres konferencije kriznih stožera. Sav drugi javni i društveni život je na neki način stao. U panelu naziva medijska redakcija u pandemijskom vremenu sudjeluju. Željko Andrijanić, Večernji list. Dobar dan. Dobar dan i dan, dan. Dobar dan Damir Bliznac, Radio Televizija Herceg Bosne. Dobar dan, hvala na pozivu i Jurica Gudelj, portal Dnevnik Ba. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo uh... Krenuti ćemo sa Žejhom nekako na početku odnosno ako možemo reći od najstarije, najstarijeg medija odnosno novina tiskanog izdanja, na koji način je funkcionirala redakcija u tom u onom prvom lockdownu, a kako kasnije kako se razvijala i epidemiološka situacija na koncu konca. Trebalo je sačuvati zdravlje novinara, ali trebale su i novine osvanuti svako jutro na kioscima kako bi građani imali relevantne informacije. Na koji način ste funkcionirali? Pa mora se priznati da je onaj početak djelovao jako dramatično. Ajmo se vratiti prvo u onaj prvi mjesec, odnosno drugi mjesec, kada već saznajemo da se koronavirus pojavljuje u Europi. Onda na početku, kada je sve bilo onako u Kini, E onda smo razmišljali o tome, o temama kako će sada roba stizati iz Kine, jer s obzirom da smo e, svi na jedan način naslonjeni na tu Kinu, svi nešto naručuju gospodarstvenici iz Bosne i Hercegovine i svi ostali na kraju krajeva netko će kupiti obuću, netko odjeću, netko, netko neku tehnologiju. I to su nam bile one prve teme. Nismo baš očekivali da će se na ovakav način sve e, preliti ovdje u Europu i u Bosnu i Hercegovinu a onda već u drugom mjesecu shvatili smo da je situacija ozbiljnija. Pojavljuju se one dramatične slike iz Italije, e, ne znam, utakmica Lige prvaka, pa nakon toga velik broj zaraženih i onda je se već vidjelo da nešto nije u redu. I kada se pojavio prvi slučaj u Bosni i Hercegovini, mislim da je bilo nekad na početku trećeg mjeseca, onda je bila činjenica. Koronavirus je u BIH i moramo razmišljati i urednički, i medijski, i novinarski, ne znam kako sve ne, kako bismo se uspjeli organizirati jer bilo je realno da neće stati na onome, na ne znam, pet, deset nekih izoliranih slučajeva kako se na početku činilo, nego da će to poprimiti puno veće razmjere. I onda kada je se praktički koronavirus pustio u cijelu zemlju, kada ga je već bilo posuda u Bosni i Hercegovini, napravili smo jednu reorganizaciju da jedan dio ekipe radi od kuće, a drugi dio ekipe iz redakcije kako ne bi nikom bilo ugroženo zdravlje. I moram priznati da smo se, što se zdravstvene te situacije tiče, jako dobro borili u tom Uh, najtežem dijelu pandemije, odnosno u tom dijelu kada ništa nismo znali. Redakcija je funkcionirala jako dobro, ali onda su nas počele uh, pod navodnike plašiti druge vijesti sa tržišta. Sve se zatvara, zatvaraju se kafići, restorani. Novina mora doći do krajnjih korisnika, a pitanje je kako će dolaziti u takvom vremenu. I u istinu bilo je dosta dramatično, ne znam, taj uh, treći, a pogotovo četvrti mjesec i onda već u svibnju, čini mi se krenulo je smanjen ovo zaraženih, taj prvi val se nekako bližio kraju. I lagano kako su se otvarale kako su se otvaralo tržište, tako je se počela pod navnike otvarati novina i vratili smo se maksimalno i na kioske i u kafiće i u restorane. A posebno sam ponosan kada govorim o ovim najtežim vremenima da nismo pali pod neku ajmo reći, atmosferu senzacionalizma, odnosno tih nekih dramatičnih naslova kakvih je ponegdje i bilo. Ono da je virus krajnje smrtonosan, da ga nitko ne ispreživjeti i tako dalje. Jednostavno, ova ekipa na čelu s Jozom Pavkovićem trudila se da racionalno razmišlja i da radi, ne mogu reći kako je radila i prije, ali jednostavno da se ne uključimo u tu neku atmosferu straha ili u atmosferu linča, nego da realno sagledavamo situaciju i trudimo se izvući maksimum iz te teške situacije u kojoj smo se našli. I moram priznati ove ostale valove. Puno smo jednostavnije i dočekali i u njima funkcionirali, a vratila je se i prodaja novina na tu neku razinu kakva je bila prije, prije same pandemije jer vratili su se kafići restorani a i oni korisnici koji nisu mogli ići do kioska oni su se opet nekako vratili da evo uh, nakon novina idemo do uh, televizije televizija zapravo bez uh, slike i tona praktično nema ništa. E, kako je bilo e, popuniti, odnosno napraviti prvenstveno informativni program kada govorimo o ograničenim kako ljudskim resursima, tako i informacijskim resursima? U prvom valu, na početku, kako je i Željko kazao, u trećeg mjeseca je bilo relativno lako. E, novo, svima zanimljivo, nepoznato, sve vezano za, za koronu, ljudi su naprosto... Gutali. Znači, nitko od nas nije imao a, potpunu sliku što korona a, će donijeti u naše živote, naročito ovaj prvi slučaj koji se dogodio u Mostaru, a, kada je bila i određena doza straha i, i panike. Međutim, nije evo sad kad kažemo stotinu zaraženih u Mostaru, hercegovačko Neretvanskoj, Županiji, hm, dobre brojke, tad je bio jedan slučaj. Opća, opća panika. Dakle, i taj je dio što se tiče programskog popunjavanja nama bio e, odlično prošao. Na kraju krajeva presica tamo, presica vamo, e, znanstvenik tamo, znanstvenik vamo i onda to se punilo, jeli, bez ikakvih problema. Međutim, onda, onda je došao taj drugi e, val kada su se naši novinari, naši snimatelji počeli ovo, razboljevati uz ne znam kakvu organizaciju posla ne može se jednostavno spriječiti da se neko u redakciji zarazi, naročito kad, kad mu je posao da bude na terenu, sami ste rekli, televizija bez slike, bez tona uh, nije televizija i tu smo imali najveći problem sa popunjavanjem. Mislim, nemamo ni onako ogroman broj ljudi i kad vam se neko razboli u problemu ste. Međutim, evo, preživjeli smo i, i, i taj uh, drugi val, ovaj treći je već ono. Sad nam je najveći problem što je društveni život praktično stao osim politike, koronavirusa. Agenda stalno ista. <laughs> Nemamo čemu praktično. ništa drugo, da. Jer to... donosiš informacije uh, s područja koje pokrivaš. Ako su zabranjena društvena događanja, o, o čemu ćeš izvještavati? da. da. Evo, kolega Gudalj, news sportali su možda bili najviše pod lupom i nekako na meti kritika, prvenstveno zbog mogućnosti zbog velike na kraju krajeva brzine i mogućnosti širenja kako provjerenih, tako i neprovjerenih situacija. Kako se nositi, kako etično zapravo izvještavati u ovim izvarenim situacijama? Pa mislim da izvještavati treba uvijek isto nevezano za ovu konkretnu situaciju pandemije svaki dan izvještavanje treba biti isto što se tiče uh, pojedinih online medija koji su možda širili neprovjerene vijesti, lažne vijesti, čujte tržište medija na internetu je u ogromnoj ekspanziji, tu ima svega i svačega. Dakle, malo je i do ljudi trebaju znati koga treba pratiti. Dakle, malo je neodgovorno i od publike pratiti i vjerovati medijima recimo koji nemaju transparentanim presum. Evo to je jedna prva točka. Ako nije transparentno navedeno tko tu radi. Dakle, internet je, odnosno internet mediji još uvijek su u nekom početnom koraku, zamahu i sad se to se, zapravo cijelo to tržište se pomalo bistri. Ono što bi ja želio ovaj, kazati je da su općento kolege novinari u Bosni i Hercegovini zapravo odradili vrhunski posao u pandemiji i mislim da je najmanje problema nastalo zbog novinara puno više je problema nastalo zbog neodgovornih političara nisu novinari krivi zbog toga što političari rade govore čine dakle novinari su tu da prenose informacije da prenose informacije od nadležnih organa između ostalog a ne mogu utjecati na to šta će koji političar raditi ne raditi na kakav način će to činiti uobičajena mantra politike je kad nešto pogriješi da su onda krivi novinari pa onda ima je pomalo i tog i tog elementa. Međutim, evo kolege su lijepo objasnile kako je to sve počinjalo, kako je bilo na samome početku. Mi smo sada evo već ovaj dugo vremena u ovoj situaciji i u međuvremenu dosta stvari se promijenilo. Ja ne bih rekao da je više problem, odnosno glavni problem širenje nekakvih lažnih vijesti o pandemiji, mislim da toga više i nema toliko puno možda u početnoj fazi, no, če, da kad da. je bilo ovaj, kad je sve bilo nepoznanica, pa možda i iz nekog neznanja i iz grešaka se ponešto objavljivalo što nije bilo točno. Mislim da je danas puno veći problem cenzura koja vlada općenito u medijima o ovoj temi, o temi pandemije i to cenzura koja se nameće opet iz netransparentnih, nedemokratskih centara moći, dakle, recimo iz društvenih medija. Uh, koji imaju apsolutnu kontrolu nad distribucijom svog medijskog sadržaja, pa i onog posredno i televizijskog i novinskog, što siguran sam da će se kolege složiti i da razumiju ovaj, što govorim. A posebno se to odnosi na Internet portale kojima je sav proizvod zapravo samo na internetu. Uh, to je došlo tako daleko da vi danas, kad je u pitanju pandemija, vi ne možete ovaj ne možete objaviti mišljenje druge strane. Ne postoji druga strana po pitanju pandemije, što je jedan od osnovnih postulata novinarstva tražiti mišljenje druge strane. Ono je danas praktično nepostojeće. Samo bi još jedan dio kazao što se tiče utjecaja u ovome početnoj fazi. Dakle, evo vidjeli smo da su na početku imali probleme i novine i televizije iz objektivnih razloga. Nisu radili kiosci, ljudi nisu izlazili, nisu mogli doći do novine, distribucija je ono totalno otežana, bila skoro pa nemoguća. E, također evo televizijske redakcije koje broje dosta ljudi relativno. E, jednom kad je ušao virus u redakciju na, nastao je kolaps. Tu su portali u ogromnoj prednosti zato što je organizacija internet portala već od ranije, zapravo od samih nje, njihovih začetaka, redakcije su disperzirane. E, nisu svi ljudi na jednom mjestu. Za dnevnik bar rade ljudi iz osam gradova. Desetak ljudi iz osam gradova. Dakle, i tako je sa svim internet e, portalima. Redakcije su, nije bitno dakle odakle vi radite. I to je ogromna prednost. Ako se nekomu nešto i dogodi, neželjeno, dakle, neće se dogoditi svima, nego je limitirano samo na tu jednu osobu. Da. Evo, kad ste već spomenuli, kad smo se dotaknuli lažnih vijesti, pa ćemo se odmah nadavezati i na drugo pitanje. U početku ste, kako ste kazali, puno toga je bilo nepoznato, pa nam je sve bilo zanimljivo. Odnosno, hvatali su se ljudi za svaku informaciju. Kako se pandemija razvijala, zapravo danas imamo, možemo reći, i lažne vijesti, i poluinformacije, i neprovjerene informacije zapravo o cjepivima, Odnosno, danas je cijepivo top tema, odnosno kojim cijepimom se cijepiti, tko, koje nus pojave ima e, toliko da su zapravo da e, novinari iznose stavove e, koje cijepivo treba pi, primiti mladi čovjek od, ne znam, 18-30 godina. Znači gdje su tu, gdje, gdje je tu etika, odnosno gdje smo, gdje smo zakazali kao novinari i jesmo li zakazali kad je, kad je o tome riječ? Ja bih rekao da novinari nisu zakazali. Mislim da je to jedno silno, silno kompleksno pitanje i da je nepravedno zapravo to stavljati samo na leđa pojedinačnih na teret, novinara da, da. i pojedinačnih redakcija mislim da je danas gotovo nemoguće procijeniti šta je lažna vijest šta nije lažna vijest mislim da zapravo puno toga što se podržava u mainstreamu kao da su točne vijesti da su zapravo lažne Pritom ne želim reći da lažne nisu lažne, da. nego samo hoću uh, kazati da, su, da je to postao danas jedan vrlo, vrlo zamućen prostor Začarani u kome je, kom je gotovo čak i nama medijskim profesionalcima gotovo pa nemoguće utvrditi što je istina. Mi danas imamo, uh, ne znam, vijesti iz svijeta gdje je praktično nemoguće provjeriti je li se nešto uistinu dogodilo ili nije, a govorimo o krupnim krupnim događajima o svjetskim vijestima koje obilaze zemaljsku kuglu i mi ne možemo provjeriti jel se to uistinu tako dogodilo ili nije zbog svega toga recimo dnevnik baje je zauzeo jedan kontroverzan stav mi gotovo pa uopće više ne izvještavamo o pandemiji upravo istog razloga jer je nemoguće procjenjivati što jest a što nije istina mi donosimo bazične vijesti iz naše neposredne okoline, ali uopće se više ne uplićujemo u svjetske tokove, upravo iz tog razloga jer smatramo da ne možemo provjeriti, znamo da ne možemo provjeriti ništa od toga i onda da ne bismo potencijalno dovodili u zabludu našu publiku, onda smo odlučili zapravo uopće više o tome ne izvještavati, ne donositi te vijesti, nego se fokusirati na druge segmente cijele priče, koje se više odnose na ekonomiju i na politiku, također i na kulturu. Dakle sama pandemija kao pandemija je postala jedan veliki izgovor za cenzuriranje medija i to se provodi ponajviše preko društvenih mreža koje u bilo kojem trenutku bez ikakvog objašnjenja mogu zapravo staviti sjenu, to se kaže se shadow na na vaš sadržaj koji vi distribuirate preko društvenih mreža. Ono što je važno spomenuti je da u Bosni i Hercegovini zapravo u prosjeku 63% korisnika internet portalima dolazi preko društvenih mreža. U onom trenutku ako društvene mreže dakle vama odluče uskratiti doseg, vi ste na izravnom financijskom gubitku i tako se zapravo provodi cenzura. Nema tu neš, nešto da se zna o ovome, se ne smije da neko kaže ovo da, ili ono se ne smije kao što je možda nekad bilo uh, ranije u prošlosti. Nego se to sada radi na jedne vrlo subtilne načine gdje se zapravo e, odsjeca pristup korisnicima. E, mi smo to, mi, ne samo mi, sve jedna redakcija u Bosni i Hercegovini je to iskusila na svojoj koži u, u, i to vrlo često zbog vijesti koje su bile prenesene recimo sa Reutersa i mislim tko smo mi da mi provjeravamo da. Reuters i kako da to uradimo. Kako to da i jedna redakcija u Bosni i Hercegovini učini da provjerava nešto o čemu je Reuters izvijestio i onda se kasnije pokaže da to nije bilo baš tako i onda dobijete shadow na stranicu. Dakle, to su ogromni problemi koji će nas pratiti u budućnosti nevezano za pandemiju. Mislim da... da doći će neka druga Da, tema. mislim da će biti glavni zadatak novinara a, i medijskih redakcija da će biti Dakle, ponovo se izboriti za slobodu govora. Nijedna sloboda nije zajamčena, za slobodu se neprestano treba boriti i mislim da je nova velika bitka upravo za slobodu govora. Da, evo, kako je ovaj stol, zapravo okruli stol, u povodu slobode medija zapravo ne, ne bi trebali samo jednom godišnje govoriti o tome, nego konstantno pozivati to, to, to. je zapravo svakodnevna bitka. Da. Evo, kolega Bliznac, personalizacija priče na televiziji odnosno evo pripremajući se za ovaj okrugli stol razgovarali smo pa smo zaključili da ta personalizacija može biti i dvosjekli mač Tako. A, ali na koji način u pandemiji tu personalizaciju priče ipak na neki način odraditi pogotovo ako se recimo vratimo na taj prvi slučaj koronavirusa u mostaru gdje je izišlo i ime i prezime osobe zadiralo se u privatni život u obitelj u njegova kretanja a čovjek zapravo nije mogao dati suglasnost odnosno složiti se s tim da to sve ide van? Mi smo se od prvog dana kao redakcija dakle, na radioteleviziji Herceg Bosne odlučili da događaje prenosimo kao i vezane za koronu, kao i bilo koji drugi događaj. Znači, postula, osnovni postulati novinarstva su uvijek isti. Znači mi smo tu još i javni mediji i kod nas je i ta društvena odgovornost dodatno naglašena. Ne kažem da u privatnim medijima to nije tako, međutim teško se izboriti na, na tržištu ovaj, ako nema malo safta, što se kaže onaj, u, u izvještajima. Mi smo izbjegavali, znači spominjanje bilo kakvih imena, zadiranja, zadiranja u privatni život kojeg gdje se kretao. E, ono što smo znali da je provjereno to smo, to smo objavljivali ako nismo znali postavljali smo pitanje ljudima koji su to trebali da znaju u datom trenutku je li novoosnovani krizni stožeri epidemiolozi imunolozi i slično dvosjekli je mač uvijek personalizacija mislim moramo svi mi radimo u jednom pravnom okviru koji vam govori što po tom pitanju smijete što po tom smij, pitanju ne smijete. Međutim, to je uh, jedna sad mala digresija s moje strane. Personalizacija je dvoslek, dvosjekli mač jer ono što vrijedi i za mene ne mora značiti da vrijedi i za vas u istoj uh, situaciji pod, pod identičnim uvjetima. Tako da smo to uh, izbjegavali. Evo tu se ja i kolega Jure Gudelj u potpunosti uh, slažemo. Bazična informacija je najbolja informacija u ovoj kakofoniji svega što dolazi do nas. Nemoguće je provjeriti svaku informaciju koja dođe, ali ono što, što se može ovaj, provjeriti, to se, to se pusti našim, našim gledateljima. Naravno, na koncu možda ispravan stav taj što, što ne možemo provjeriti, zapravo nećemo ni objaviti, odnosno odnosno taj, na pristup takav e, informaciji. Evo, da, da zaokružimo nekako ovo e, ipak nekom pozitivnom, e, pozitivnom pričom. Recimo, večernji list je u ovoj pandemiji pokrenuo jedan projekt. Znači, osim izazova organizacije redakcije novine... Tako ste imali a, paralelno i projekt Večernji TV, odnosno a, televizije na platformi Večernjeg lista. A, koliki je izazov bi, bio ostvariti to sve, znači sa istim brojem ljudi koji radi i, a, i novinu i ovaj televizijski projekt? Doduše, rekao sam malo, da, malo prije da neću spominjati večernjako u pečat, ali moram ovaj, s obzirom da smo njega i prošle godine u pandemiji radili, a evo i ove godine, nažalost, u ovakvom ga stanju radimo kao i ranijih godina kao i prošle godine u stvari. A što se tiče projekta Večernji TV, a, mislim ipak da je tu više bila a, u početku želja za jednom porukom kako nije svijet stao, kako... Nismo mrtvi. Tako je, nismo mrtvi, moramo nešto pokrenuti. I sjećam se nekad u prvom mjesecu kad smo sjeli za jedan organizacijski stol, a, direktor Jozo Pavković je rekao idemo krenuti s novim projektom. Znači imamo novinu Večernji list, imamo portal Večernji ba, tu je Večernjakov pečat koji praktički traži cjelogodišnji trud i rad, ali idemo s ovom ekipom koju imamo u gabaritima timu u kojima se nalazimo, idemo pokrenuti još nešto po uzoru na Večernji HR. Oni imaju Večernji TV u Hrvatskoj, mi ćemo ovdje u Bosni i Hercegovini pokrenuti Večernji TV. I tako smo onda na sastanku jednog šireg odbora nekad u drugom mjesecu odlučili da idemo s tim projektom, da ćemo pokušati izvući maksimum e, istoga u uvjetima u kojima živimo. Jer, naravno, e, kolege bolje znaju jer imaju, znači, televiziju i podcast i tako dalje. Nezgodno je dovoditi goste, nezgodno je okupljati, ne znam, desetke nekih e, ljudi s obzirom na uvjeti i s obzirom da se uvijek netko može zaraziti jer dovoljan je jedan slučaj. Ali idemo krenuti u to i onda smo korak po korak napravili jednu, jednu pod navodnike svečanost otvaranja to je bilo čak u onom dijelu uh, kada još ovaj treći val nije bio na vrhuncu. Tako da je sve, hvala Bogu, evo, ispalo kako treba. I onda smo korak po korak počeli raditi i sada održavamo taj večernji TV. Uh, plan je više se posvetiti njemu nakon večernjakova pečata jer to se sada održava 28. svibnja, a mi smo već na veliko u pripremi. Radi se znači kako u direkciji, tako i, tako i radi na ocjenjivačkom sudu koji će sada razgovarati s kandidatima, sve ih dovoditi u studio u Sarajevu, u Mostaru, u Zagrebu i tako dalje. posebna organizacija zapravo. Točno, posebna organizacija i onda je plan nakon toga više se posvetiti večernjakoj televiziji ovdje u Bosni i Hercegovini, a hvala Bogu ima imamo i tu sinergiju s kolegama i podršku praktički i radio, televizije Herceg Bosne i portala Dnevnik Ba, tako da se to uz jedno, ajmo reći, zajedništvo može može i pokrenuti i može se tu napraviti jedna, jedna dobra priča za budućnost. Ali opet kažem, ovo je više bila jedna snažna poruka da svijet nije stao. Evo, na samom kraju, hvala vam još jednom na vašem vremenu što ste izdvojili za sudjelovanje na ovom okruglom stolu. Ipak, ovaj okrugli stol je organiziran zapravo u povodu Svjetskog dana slobode medija i osobno sam znači novinar i bez obzira što sam se možda odmaknula od te profesije na neki način kaže se jednom novinar uvijek novinar, tako da ipak se mogu svrstati ovako kao, kao kolege. Hvala vam još jednom i želim puno uspjeha u radu vaših redakcija i naravno što manje, što manje zaraze i da ovo sve što prije prođe. Hvala. Hvala lipo. Hvala poštovani gledatelji završili smo i naš drugi radni panel gdje smo e, prošli nekako kroz medijsku redakciju ostanite i dalje s nama u trećem radnom panelu profesija nosi sa sobom određene norme i standarde. Puno puta ste mogli čuti rečenicu kako mediji preko noći mogu pretvoriti čovjeka u heroja, ali i uništiti živote. Mač s dvije oštrice. O primjeni profesionalnih standarda u novinarstvu razgovaramo sa profesorom doktorom Ilio Musom. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar. Docenticom doktoricom Ivanom Primorac Bilader, Dobar vam dan. Dobar dan. I docentom doktorom Franjom Takačem. Dobar dan. Dobar dan. Evo, sam naslov ovoga trećeg radnog panela je primjena profesionalnih standarda u novinarstvu. Kroz prva dva panela smo mogli često čuti kako postoji taj pravni okvir kako, bi, kako bismo trebali izvještavati. Profesore Musa, možete li nam reći koja je uloga novinarskih kodeksa u zaštiti profesionalnih novinarskih standarda? Dakle, kad govorimo o novinarskim kodeksima, onda moramo biti svjesni da uz pravnu legislativu koja je u Bosni i Hercegovini ipak dijelo manjkava zbog toga što je donesena prije više od 20 godina, ipak imamo kodekse profesionalnih novinarskih udruga i kroz te kodekse promoviraju se upravo one vrijednosti koje bi novinari u svom radu trebali promovirati i na određen način zastupati. Tu prije svega mislimo na nepristranost, profesionalnost, točnost pri izvješćivanju, navođenje izvora, a svakako bi imperativ trebao biti i interes javnosti koji se mora zadovoljiti u tim novinarskim izvješćima. I upravo na tom tragu, što se kroz pandemiju pokazalo, i kodeksi prije svega vijeća zatiskane i online medije, ali i ostalih novinarskih udruga, bez obzira na njihove razlike, promoviraju iste ciljeve. A ti ciljevi su usmjereni na zadovoljavanje interesa javnosti, koji se može ostvariti prije svega na taj način profesionalnog izvještavanja, međutim bili smo svjedoci da se određeni pojedinci koji se bave novinarstvom a bez dovoljnog formalnog obrazovanja upuštaju u različite objave kojima štete i dostojanstvo osoba o kojima se izvješćuje ali i samoj novinarskoj profesiji u tom kontekstu kad govorimo o kodeksima imamo i određene dužnosti ali i obveze medijskih djelatnika koje bi svi oni trebali zastupati pa smo tako u prvim danima korone dakle u trećem mjesecu 2020. godine imali slučajeve gdje se izvještavalo pojedincima koji su zaraženi novim virusom, pa se iznosilo i to, dakle, iznosili su se informacije o njihovom identitetu, nagađalo se o tome gdje su se zarazili, s kim su bili u kontaktima i na taj način je zasigurno povrijeđeno njihovo pravo na privatnost, a na koncu i dostojanstvo tih ljudi i vidjeli smo da u istinu one osobe koje se bave novinarstvom a nisu stekle dovoljnu razinu formalnog obrazovanja prave štetu ne samo svojim medijskim kućama nego i e, svim novinarima koji časno obavljaju svoj posao tako je na koncu cijeloj profesiji novina evo profesorice primorac bilaver kakva je medijska perspektiva krize odnosno koje su funkcije medija naglašene u samoj krizi i koji su imperativi Dakle, kriza se dogodila i novinarstvu. Ona je u novinarstvu prepoznata kao jedan profesionalni i etički izazov. Novinarstvo je zapravo krenulo putem promjena, jer svaka kriza je zapravo jedan poziv čovjeku da može i treba bolje, kako privatno, tako i profesionalno. Usudilo bih se reći da je zapravo medijska zajednica u ovoj krizi činila i čini isto što i znanstvena. Na koji način? Dakle, u svim novinarskim kodeksima osnovna vrijednost je ljudski život medijska zajednica se uključila u borbu za očuvanje života dakle to je bio prvi imperativ druga stvar koja je bila vrlo bitna u toj medijskoj borbi u, koroni, u korona krizi jest pravo na privatnost dakle mi znamo kad se dogodi pitanje zaštite života da se ponekad reducira i pravo na privatnost Stoga je u medijima bilo važno ponovno naglasiti pravo na privatnost, ljudsko dostojanstvo, slobode, profesionalne i osobne, ali ono što je cijelo vrijeme dok je kriza trajala i traje bilo prepoznatljivo u ovoj krizi, to je bila jedna kontinuirana opasnost, jer zapravo kriza koliko god da je izazov, ona je i stvarna opasnost. Mediji su dobro odgovorili na samu krizu jer su umanjili upravo tu opasnost. Dakle, oni su umanjili apokaliptičnost same krize, sveli su je, ajmo reći, na jednu pravu mjeru, a to svođenje na pravu mjeru znači da su oni odgovorili objektivnošću, uravnoteženim pristupom, zaštitom dostojanstva, da su mediji zapravo pokrenuli neke zaboravljene funkcije medija kao što je edukacija. Mediji su se počeli baviti edukativnom, obrazovnom funkcijom, ali uveli su i funkciju nadzora. Funkcija nadzora bi imala značiti rano upozoravanje građana na opasnosti koje im eventualno prijete. I ono što možemo još prepoznati u medijskom djelovanju u ovoj krizi, a to je da zapravo imamo susret s jednim novinarstvom koje se zove novinarstvo s rješenjima. Dakle, e, osnovni imperativi, ja bih bi sažala na pravo na privatnost, zaštitu života, zaštitu dostojanstva i ove dakle, dodatne funkcije, funkcije medija, a sve u e, zapravo jednom hodu prema istinitom i poštenom novinarstvu. Evo kolega Takač, online video mediji odnosno internetska televizija na neki način sve popularnija naravno, budući da živimo u takvom, takvom okruženju. Pridržavaju li se oni zapravo profesionalnih i etičkih na koncu, koncu standarda? Pa evo ja ovdje mogu ovaj, jednu stvar ako smijem se referirati na kolegicu ovaj, Ivanu. Ovdje smo mi vidjeli krizu kao šansu ili kao priliku gdje smo uspjeli sa Internetskom televizijom sveučilišta u Mostaru nametnuti jedan, mislim nametnuti, malo teška riječ, ali tako je, jedan novi ovaj cilj Internetske televizije, a to je nadopuna ove obrazovne komponente, pa smo osnovali ovu Sveučilišnu televiziju, dali jedan novi zamah, jednu, jednu novu inspira, inspiraciju u njoj i u kontekstu toga uspjeli smo ovaj pomoći sustavu obrazovanja gdje smo snimili kompletnu nastavu za ove osnovne škole koje je nastavu izvode po hrvatskom planu i programu. I na taj način bili smo jedan od um, važnijih ovaj, medijskih kotačića obrazovanja, a i društva ovdje u cijelini. Kad govorimo o, o ovim profesionalnim načelima i standardima televizijskog novinarstva, ona su vrlo jasna, ja bih rekao, vrlo internacionalna. Ovaj, Nije sad tu ništa strogo zadano kao onih deset Boži zapovijedi da se tako izrazim međutim u velikoj ovaj velikoj, u većini ja, mediji poštivaju te standarde naravno ima izuzetaka ne može se sada to tako jednoznačno ovaj, kazati i odgovoriti kompleksan je to odgovor koji bi iziskivao malo više vremena nego što mi danas ovdje imamo i istraživanja naravno ali činjenica da je dakle ovim razvojem novih tehnologija televizijska i tehnička oprema za proizvodnju programa postala masovno dostupna svima Ovaj, dodatno komplicira tu situaciju i dosta njih danas to kupuju i pokreću neke televizije i neka su. Ja i dalje potičem ljude da to rade i, ovaj, i nastoje praviti svoj neki vid programa. Misle da svi znaju televiziju, je li o televiziju se lako oklizne. Međutim, ovaj, ono što znaju je upaliti kameru i snimiti događaj ali način na koji će se taj događaj interpretirati, da, da se stavi u televizijsku formu u određeni žan, je to što razlikuje profesionalnog televizijskog novinara od amatera. Jel? Stoga ovaj, dolazimo tu sad u, jedno, u jedan, jednu poziciju gdje imamo stvarno dosta ovih malih medijskih kuća, da ih tako nazovem, koji su shvatili ovaj, da se njihov program razlikuje od onog na televiziji i onda oni uče i participiraju kao jedan ovaj, konkurent na medijskom tržištu, bez obzira koliko oni bili mali. Internet nam pokazuje da nema malih medija, već ima malih ili velikih tema koje oni obrađuju i na koji način ih obrađuju. I, Bože moj, drago mi je da se to tako događa i da smo sada u jednom ovaj, prostoru gdje stvarno ima puno ovih video online servisa. U budućnosti će ih još više i biti veliki je to izazov za tradicionalnu televiziju i sad ćemo vidjeti kako će se stvari dalje odvijati, biće sigurno zanimljivo posmatrati kako će ovaj tradicionalne televizije odgovoriti tome izazovu. Međutim s druge strane ovaj ne smije se zanemariti, dakle ne smije se zanemariti etički kodeksi, profesionalne ovaj norme i ovaj moralni neki izazovi. Danas se sve svelo na o, savjest pojedinca umjesto na odgovornost institucije jel? dakle to je nešto što je problematično pa mediji umjesto da informiraju pokušavaju formirati ali je li u svakom žitu ima kukolja ipak mislim da na kraju ostanu isplivaju oni koji su časni pošteni mukotrpan je to i težak put ali nema drugoga to je jedini ispravan put da, ne možemo generalizirati Tako. na koncu kako ste i kazali, ali evo na tragu toga odnosno razvoja digitalnih tehnologija, posljedično naravno i news portala odnosno vijesti ako možemo reći na internetskim platformama. Profesore Musa, je li to na neki način potaknulo širenje odnosno stvaranje nevjerodostojnih informacija u suvremenom online novinarstvu ako možemo reći. Pa evo to more novih news portala sigurno omogućilo je i da oni pojedinci, odnosno skupine koje žele manipulirati, dobiju prostor putem kojega će pružati ili lažne ili neprovjerene informacije s tendencijom upravo manipuliranja. Pa u tom kontekstu, dakle, sva ona profesionalna načela koja su i kolege spominjale, bi trebalo štititi kroz rad novinarskih udruga i na određen način sankcionirati one koji krše ta načela. I upravo ovaj zakonski okvir koji postoji u Bosni i Hercegovini premda je prije 20. godina kada je donošen bio dobar, danas u razvoju novih medija vide se određeni nedostaci. Dakle, uopće nije reguliran rad elektroničkih publikacija kao u državama u susjedstvu. Uopće nemamo obezu objave impresuma, odnosno podataka o vlasnicima, urednicima i osobama koje rade na tim portalima. I sve to dovodi do mogućnosti različitog utjecaja na javnost, a danas kad imamo slučaj da mediji čak i formiraju stavove, onda te posljedice mogu biti i puno teže nego ranije. Naime, samo preuzimanje vijesti s jednog portala na drugi, na treći, na peti i deseti dovodi do toga da i ovi portali koji bi po načelu trebali biti vjerodostojni, na taj način u biti prikupljajući informacije mogu dovesti do određenog stupnja manipulacije javnošću i upravo to copy paste novinarstvo u kojem se ne pripisuje izvor odnosno imamo često izjave koje su izmišljene, montirane mogu dovesti do brojnih manipulacija, do stvaranja straha, panike posebno u ovoj covid pandemiji i tu se gubi onaj utjecaj medija koji bi trebao biti stalan, da u stvari mediji pomažu javnosti da formira stav, da oblikuju mišljenje i na taj način prebrode i ovu krizu. Evo, i kolega Takač i e, kolega Musa se dotaknuli toga. E, profesorice Primorac-Bilaver, odgovornost u e, medijskim izvještavanjima o krizi. E, dakle, e, Max Weber je davno rekao da je e, odgovornost novinara jednaka odgovornosti znanstvenika, odnosno da je to visoko odgovoran poziv upravo zbog loših rezultata koje možemo postići kad gledamo neodgovorno novinarsko djelovanje. Dakle, to što loše ostaje u pamćenju. Ja zapravo neću govoriti loše o medijima i o novinarima, jer zapravo moj pristup će biti afirmativan kad je riječ o ovoj krizi. Zašto? Zbog toga što smatram da je ova kriza iznjedrila novinare s karakterom novinare sa profesionalnim iskustvom i s profesionalnim standardima. To nije čudo jer zapravo kriza je uvijek poruka da možemo i trebamo bolje. A u novinarstvu, onog trenutka kad je u novinarstvo involvirana odgovornost, onda je novinarstvo počelo privlačiti visoko obrazovane ljude. Tako da zapravo odgovornost je mjera novinarstva. Novinarstvo bez odgovornosti nije novinarstvo što bi bilo zapravo odgovorno novinarsko postupanje u ovoj krizi u medijskom komuniciranju krize to bi zapravo bilo prva stvar da krizu učine vidljivom ali ne samo puko vidljivom nego da zapravo da je svedu na pravu mjeru učine je operabilnom dakle došlo je do jednog preslagivanja do korigiranja u novinarskoj profesiji u vrijeme krize gdje su stari postulati novinarstva opet dobili na važnosti. Novinari su morali u ovoj krizi pružati relevantne, pravodobne, uravnotežene informacije i mislim da su to u velikoj mjeri i uspjevali. Naravno, uvijek ima odstupanja, ali mislim da su zapravo uspjevali. Oni su educirali, a pritome da ne zaboravimo da su i oni uvijek bili potencijalne žrtve dakle to je novinarstvo visoko, odgovor, visoko odgovorno novinarstvo koje zapravo ima, ima jedan, jednu sliku budućnosti dakle mislim da će ova kriza koja je iznjedrila odgovorne novinare koji tragaju za istinom što jest zapravo novinarski poziv da će zapravo pokrenuti lavinu profesionalizacije u novinarstvu za budućnosti, a zapravo odgovornost jest stvar odnosa u sadašnjosti, ali je uvijek i projekcija za budućnost. budućnost. Da. Evo budući da se nalazimo u prostorijama Sveučilišne televizije, moramo nekako i naše studente uključiti, odnosno na njih se osvrnuti. Kolega Takač, koliko je važno i što je zapravo presudno za obrazovanje, pogotovo kad govorimo o formalnom obrazovanju mladih budućih novinara, kad je riječ o umreženim i konvergiranim medijima i o svemu zapravo ovome što smo se dotaknuli kroz sva tri panela, odnosno ono, i ono što su novinari kao, kao svakodnevno, odnosno oni koji se svakodnevno bave tim poslom, što su istaknuli kao probleme. Da. O, ključna stvar kod obrazovanja budućih novinara ovaj, koji će biti traženi na tržištu rada sutra jeste naglasak staviti na praktična znanja. Jel? Dakle, praktična znanja su ovaj, ta neka nova znanja koja se traže ovaj, prilikom sada zapošljavanja novinara u određenim medijskim kućama. Baš sam nedavno gledao ovaj, jednu emisiju o EU gdje se naglasak stavio na ekonomiju. Svi su tu ekonomiju nekako posmatrali kao da je ona primarno profitno orijentirana, kao da je orijentirana prema otvaranju radnih mjesta. Međutim, ne. Dakle, politika je sada da se usmjerava na visoko obrazovne institucije da svojim studentima daju obrazovanje temeljeno na praktičnim znanjima. Ta praktična znanja će kasnije iznjedriti nove firme koje će donijeti profit i nova radna mjesta praktična znanja su vrlo vrlo ovaj, važna i mislim da je to sada jedna prilika ali i izazov visokoobrazovnih institucija da svoje programe redizajniraju i da ih temelje na tome stanje, stanje u medijskoj struci se dnevno mijenja i ono napreduje tolikom brzinom da formalno ovaj, visokoškolske institucije ne stižu čak odgovoriti tom ovaj, što se traži od budućih novinara Međutim, pozitivan primjer je naše sveučilište u Mostaru koje ulaže velika sredstva da bi bilo ukorak sa tim ovaj sa tim trendom, jačanje medijskog sektora, jačanje IT sektora, nešto su bez čega se ne može u 21. jedan ovaj, stoljeću bez čega se ne može raditi ne treba nužno bježati od teorije već treba napraviti jednu sinergiju koja će dati jedan novi motivacijski faktor za naše studente da se ovaj, prihvate praktičnih učenja jer nijedan poslodavac danas neće čekati nekoga kada ga zaposli na početku karijere neće ga čekati da on uči, on mora doći kao gotov proizvod da se tako malo grubo izrazim, ali to je surova stvarnost i mi moramo biti spremni odgovoriti tim izazovima. I naravno ići u korak s njim. Tako je, tako je. Tako. Je. Evo, hvala vam još jednom na vašem sudjelovanju i spremnosti da razgovarate o ovoj važnoj temi etičkih izazova u suvremenom novinarstvu, jer ipak je i to jedna od zadaća kako sve učilišta, evo sada i medijskog i istraživačkog centra, znači da potičemo, odnosno da otvaramo teme o kojima možda drugi nemaju vremena pod navodnicima razgovarati. Hvala vam još jednom na vašem vremenu. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledatelji, završili smo i s našim trećim radnim panelom gdje smo se osvrnuli na profesionalne norme i standarde u novinarstvu. Ostanite i dalje s nama, slijede zaključci. Marić, hvala na najavi. Dakle, Medijski istraživački centar se učilišta u Mostaru, koji je s radom započeo 2017. godine, osnovan je kako bi se osigurao viši stupanj koordinacije među se učilišnim i studentskim medijima te drugim dijelovima se učilišta i ostvarilo optimalno medijsko praćenje se učilišta u Mostaru, koje treba rezultirati podizanjem i očuvanjem reputacije se učilišta u javnosti također treba osigurati studentima studija novinarstva i drugih sastavnica sveučilišta stjecanje praktičkih novinarskih znanja i iskustava čime se omogućio daljnji napredak u pogledu osiguravanja najviših standarda sudiranja. treća misija je sustavno organiziranje djelovanja novosta... novoosnovanih i ranije oformljenih medija sveučilišta koji će djelovati u okviru medijskog centra sveučilišta u mostaru Pokretanjem Univerzita smo se učilišnih novina unaprijeđena je suradnja s večernim listom BiH u okviru kojega je od prosinca 2017. godine objavljeno 14 izdanja te novine, a do ušetkom procesa integracije sveučilišta otvoren je prostor razvijanja suradnje s tom i drugim medijskim kućama te podizanje kvalitete same novine uz osnivanje novih sveučilišnih medija. Jedan od najvažnijih projekata sa učilišta u Mostaru je i SUM TV na kojoj se i danas snima ovaj okrugli stol, a koja je svojim djelovanjem već od ranije prepoznata u našoj zajednici. Izniman doprinos imala je u realizaciji TV škole od početka pandemije do okončanja prošle školske godine i na taj način omogućila praćenje nastaje svim učenicima nižih razreda osnovne škole. Konačno, i sveučilišni portal Sum sova svakim je dano snažniji, a uredništvo tog portala, objavljujući svakodnevne informacije o radu sveučilišta, učilišta, o znanstvenim napredcima i u zemlji i u svijetu, popularizira znanost i visoko obrazovanje, približavajući najširu publiku sveučilištu učilištu u Mostaru. I organizacija događaja kojima će se afirmirati pozitivni primjeri, ukazati na eventualne propuste i davati smjernice za poticanje izvrsnosti u medijskom djelovanju, poput ovog okruglog stola organiziranog u polu Svjetskog dana slobode medija, etički izazovi suvremenog novinarstva pandemija COVID-19, među zadacima su Medijskog i saživačkog centra sveučilišta u Mostaru. Temeljem danas iznesenih stavova naših gostiju, kolega, suradnika, možemo zaključiti kako su etički izazovi suvremenog novinarstva sve veći. Jedna od inicijativa koja će se u skorom vremenu realizirati je brisanje grafita kojima se poziva na nesnošljivost prema novinarima, Masovna dostupnost videoprodukcije i tehničke opreme svakome pruža mogućnost da je kupi, koristi, osnuje vlastitu internetsku televiziju i gledateljima ponudi svoj program. Međutim, sama tehnika nije dovoljna. Potrebno je poznavanje, primjenjivanje televizijskih žandrova i pravila proizvodnje programa te strogo poštivanje etičkih, moralnih i profesionalnih standarda, jer su oni svedeni na svijest pojedinca, odnosno novinara, a ne na odgovornost institucije. Formalno obrazovanje novinara s naglaskom na etička pitanja uz praktične nastavne aktivnosti omogućit će uspješniji sustav informiranja i povezivanje tako obrazovanih kadrova s tržištem rada. Izazov je to za obrazovne institucije koje moraju revidirati svoje nastavne programe kako bi formirali novinare koji će svojim djelovanjem biti uzori u društvu. Zadaća medija i medijskih profesionalaca je informacijom pomoći javnosti u donošenju osobnog mišljenja i odluka o pitanjima i događajima posebno važnim za njih kao i za zajednicu u kojoj djeluju pa je stoga nužna provjera informacija i konzultiranje najrelevantnijih izvora upravo zbog toga imperativ u obavljanju novinarskog posla moraju biti točnost nepristranost pravičnost navođenje izvora pluralizam mišljenja urađivački integritet i neovisnost te odgovornost prema javnosti u skladu s najvišim standardima novinarske profesije svim novinarima i medijskim djelatnicima želimo sretan svjetski dan slobode medija u želju da u svom radu afirmiraju pozitivne društvene vrijednosti i svojim djelovanjem potiču cjelokupnu društvenu zajednicu na konstruktivno kritično promišljanje događaja s kojima se susrećemo. Poštovani gledatelji sveučilišne televizije, kroz tri radna panela od etike medijskog izvješće, izvješćivanja preko medijske redakcije u vrijeme pandemije COVID-19 pa sve do etičkih profesionalnih standardi i normi u novinarstvu održali smo okrugli stol na temu Etički izazovi u suvremenom novinarstvu spod naslovom pandemija COVID-19 u organizaciji Sveučilišta u Mostaru, odnosno njegovog medijskog i istraživačkog centra. Važno je o ovoj temi govoriti ne samo u povodu svjetskog dana slobode medija, nego svaki dan, jer je to upravo ono što i novinari svakodnevno rade. Sveučilište u Mostaru i dalje će biti nositelj društvenih pokre... društveni pokretač novih ideja, ali i govoriti o svim važnim segmentima našega društva. Ostanite i dalje uz sveučilišnu televiziju, naravno preko YouTube kanala.